Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan peti dan. Danas ćemo govoriti o stanju ljudskih i manjinskih prava u Hrvatskoj, o cijepljenju i prijeporima oko cijepljenja i novoj zanimljivoj izložbi u Klovićevim dvorima. Luka, ljudska prava, vječna tema, manjinska prava, ljudska prava, temeljna prava u Hrvatskoj. Što su to temeljna ljudska prava i kako vidiš njihovo stanje u Hrvatskoj u odnosu na nekakav kontekst u koji se volimo smještati, kojem težimo pripadati? Pa dobro, kad govorimo o ljudskim pravima, ja uvijek volim napraviti distinkciju između pozitivnih i negativnih prava da se zna o čemu razgovaramo. Znači, pozitivna prava bi bila ona prava u kojima pojedinac nešto traži od društva. Znači, na primjer, ona proizlazi iz obaveza društva prema pojedincu. Dakle, ta prava su, na primjer, pravo na zdravstvenu zaštitu, pravo na, ne znam, neki kažu pravo na pitku vodu, pravo na socijalnu pomoć. Dakle, svaki put kada pojedinac nešto traži od društva, govorimo o pozitivnim pravima. S druge strane imamo negativna prava gdje pojedinac zapravo ne traži ništa od društva, osim toga da ga društvo aktivno ne sprječava u realizaciji tih njegovih prava. To bi, na primjer, bili pravo na privatno vlasništvo, koje zapravo znači da je pravo da ne budem okraden. Pravo na fizičku nepovredivost, pravo da ne budem pretučen ili ubijen. Pravo roditelja da odgaji svoju djecu, znači pravo da mi nitko me ne sprječava u tome da svoje vrijednosti, uvjerenja prenosim dalje na svoje potomstvo i tako dalje. I sad, ako gledamo što bi bila nekako temeljna ljudska prava ili, kako se prije češće govorilo, naravna ljudska prava, onda nekako vidimo da ova negativna prava su zapravo važnija, odnosno na neki način temeljnija, zbog toga što ona ne ovise o ni o vremenu, ni o prostoru, ni o stanju prosperiteta društva. Recimo, nema smisla ako se nađete sa skupinom ljudi u Sahari inzistirati na pravu na pitku vodu kad pitke vode nema. Ili prije 100 godina govoriti o pravu na dijalizu kad dijaliza još nije bila izumljena. Međutim, svaki čovjek, samim time što je čovjek po svojoj naravi, zato se zove naravna prava, bilo gdje, dakle, bilo da se nađeš u situaciji prije 1000 godina ili na pustom otoku ili u Sahari ili u bilo kojem društvu, imaš pravo zahtijevati da te nitko ne tuče, da te nitko ne ubije, da ti nitko ne uzima tvoje privatno vlasništvo, da se nitko ne petlja u tvoj odgoj djece. I sad kad pogledamo situaciju u Hrvatskoj, kako se razvija i u Europi gdje je već puno razvijenija, primjećujem s jedne strane, može se reći, inflaciju pozitivnih prava. Dakle, sve više pod tom paradigmom socijalne države i sve više se stvara, sve više ljudi zahtijevaju nešto od države i proglašavaju to ljudskim pravom. I ne samo da je inflacija ljudskih prava, nego je statističko shvaćanje tih pozitivnih prava. Jer recimo, postavlja se pitanje, ako se čak mi kao društvo složimo da čovjek ima pravo na zdravstvenu zaštitu, pitanje je zašto je baš država ta koja mora osigurati to pravo. Dakle, postoje i druge supsidijarne zajednice, postoje obitelj, postoje neke druge zajednice. I evo, samo još da kažem da ovo, u isto vrijeme imamo, dakle, inflaciju pozitivnih prava, ali imamo grubo kršenje negativnih prava. Dakle, kroz poreznu politiku, kroz socijalnu državu, dakle, dovode se u pitanje prava na privatno vlasništvo. Pravo roditelja da odgajaju svoju djecu kroz mnoge obrazovne programe, kurikuluma se dovodi u pravo. Pravo na fizičku nepovredivost je povrijeđeno samom činjenicom da nemamo pravo na samobranu, nemamo pravo na posjedovanje oružja. I koji ja vidim najveći problem i najveću prijetnju danas ljudskim pravima, to su takozvani antidiskriminacijski zakoni i zakoni protiv govora mržnje, gdje se ti isti zakoni koriste kako bi se zapravo ugrozilo pravo na slobodu govora i opet pravo na privatno vlasništvo, odnosno na slobodno raspoređivanje svojim imovinom, svojim vremenom. Rado, kako vidiš stanje, evo čuli smo nešto o individualnim pravima, danas stanje manjina, manjinskih prava u Hrvatskoj i hajde s jedne strane i nekih prava većine. U proteklom tjednu se dogodile neke stvari koje su ponovo i ta pitanja stavila u prvi plan. Pa prvo bih se možda malo referirala na Luku. Naime, kad govorimo o ljudskim pravima, mogli bismo govoriti o tri generacije ljudskih prava. Nekako nisam sigurna da sam dobro razumjela ono što je on nazvao temeljnim ljudskim pravima, pa ih je nazvao i nekim naravnim pravima. Rekla bih da su temeljna ljudska prava upravo ta prava koja negdje su još utvrđena sa općom deklaracijom ljudskim pravima kao pravo na slobodu ili na izražavanje. Ovaj drugi set prava koji si rekao spadali bi u tu drugu generaciju socijalnih prava pa i kulturnih prava. Ova treća generacija o kojoj manje govorimo ljudskih prava bi bila i prava i životinja i prava na prostor ili na vodu, ovo što si rekao negdje pod tim temeljnim pravima. Dakle, već i ovdje vidimo da svi govorimo različito što bi to bila ljudska prava, pa onda dodatno i manjinska, ja ih ne bi odvajala od ljudskih prava. Obično se govori, a tako je nedavno rekao i predsjednik HHO-a, da je li o većinskim pravima se brine država, a da se o manjinskim pravima i pravima pojedinaca
da bi to trebala biti u užem smislu ljudska prava. Ja bih rekla da se upravo i njima treba da kako brinuti država. Kada govorimo krše li se ljudska prava u Hrvatskoj, pa kada bismo rekli, kao što je to izvještaj bio prošle godine tog HHO-a, da se djelomično ili da se malo krše ljudska prava u Hrvatskoj, činjenica da je ova vlada u proračunu za 17. i 18. godinu povećala sredstva, i to preko 800% je povećala sredstva, od pola milijuna na točan bi podatak rekla na 6 i nešto milijuna za, dakle, zastupanja Republike Hrvatske pred Ustavnim sudom u Strasburu i za nadoknade za izvršenje kršenja ljudskih prava u Hrvatskoj, onda bismo rekli kao da je Hrvatska država unaprijed je rekla da će kršenja biti, računajući da naše pravosuđe, dakle taj okvir koji bi trebao štititi ljudska prava, da to neće učiniti, da naši građani se sve više okreću tom sudu. Znači, ako netko misli da se prava ne krše, iako smo u državi govoriti da se ne krše, sama država je negdje povećanjem upravo i za zastupanje još preko 150% je povećala, dok je recimo za zaštitu ljudskih prava u Hrvatskoj smanjila 10% dio svoga budžeta. I vidimo i svjedočili smo u tome, pa je čak bilo i nekih, rekla bih, neprimjerenih komentara da je, eto, možda suzavac u klubu Super bio izazvan od samoga Prajda zato što nisu dobili sredstva za organiziranje Prajda. Mislim da se Hrvatska mogla podičiti kako posljednjih godina izgledao Pride, kako nije, on nikada nije od samih učesnika bio nasilan. Mi smo svjedočili samo prve godine tom istome suzavcu. Činilo se kao da smo zaživjeli, počeli živjeti neku ideju poštujući i prava seksualnih manjina, ako ovaj puta govorimo o manjinama, a da kako, čini mi se da konačno su se počela i bolje štititi prava etničkih manjina. Međutim, i vidimo i ovdje da imamo deklinaciju prava, a posebice deklinaciju prava imamo oko ženskih ljudskih prava. Boris, kako ti vidiš stanje ljudskih prava i manjinskih prava u Hrvatskoj danas? Pa prvo bih rekao da ja mislim da Hrvatska napreduje u tom aspektu. A drugo što bih rekao, evo ja sam donio ovdje zastavicu ovu. Zastavicu zapravo... Kako je to, pojasni? To je zastavica koja simbolizira jednu skupinu ljudi, koja se bori za svoja ljudska prava trenutno i za prava da budu priznati i da žive normalnim životom, ne samo u Hrvatskoj nego u određenom dijelu svijeta. Žive sve prihvaćenije u Hrvatskoj, međutim cijelo vrijeme se treba boriti za njih. Borio bi se i donio bi zastavu ovdje da je napadnuta bilo koja vjerska zajednica, uključujući katoličku zajednicu, bilo koji drugi zavičajni klub, uključujući klub Hercegovaca, klub ne znam koga. Donio bi tu zastavu ovdje zato što smatram da zapravo kao društvo sve više se segmentiramo, sve više se dijelimo, sve više na neki način stvaramo kategorije, stvaramo isključivost koja dovodi onda do mržnje. Povezujući se na Lukinu prvu izjavu, ne mogu isto tako shvatiti zapravo što se tu... Znači, ljudsko je pravo da nosiš oružje i ljudsko je pravo da mrziš i da govori, iskazuješ mržnju, ako sam dobro shvatio. Ne, nisam. Nego kako? Kako bi se taj element... Kako misliš ljudsko pravo? Di si, iz čega si zaključio pa rekao da je znači ljudsko da te, pravo da mrzi? Na kraju si završio zapravo sa time da imaš problema s tim da se zapravo ograničava na neki način sloboda govora, pa si upotrijebio i govor mržnje kao segment. Ne, ja kažem da se zloupotrebljava. Znači, koncept govora mržnje se danas vrlo zloupotrebljava. Tako da, šta, ako sam ja na vlasti, ako se meni ne sviđa što ti govoriš, ja ću te nalijepiti etiketu govora mržnje. Danas je, mislim, svake godine je sve više i više i simbola i izraza i jednostavno popis taj stvari što spada pod govor mržnje i raste toliko da je danas skoro nemoguće, ne znam, se našaliti da to nije govor mržnje. Nemoguće je nešto primijetiti. Jako je teško danas je koncept, biti politički korektno. Koncept političke korektnosti. Znači, da, u smislu da li se na neki način smije s nekime našaliti ili smije koristiti određen izraz. Međutim, mržnju, govoriti mržnju, iskazivati mržnju. Ja ne znam društvo koje je zapravo toleriralo govor mržnje. Da, nećemo se složiti. Znači, netko će nešto reći, ja ću reći to je njegov stav, a netko drugi će reći to je govor mržnje. I sad je samo pitanje. Dakle, koja je univerzalna definicija, opće prihvatljiva definicija govora mržnje? Pa to je pitanje. Vuče, dakle, ja kažem da se s tim ovo manipulira, ne kažem da... To vuče opet na pitanje osnovnih ljudskih prava. Znači, ono je, kao što si sam rekao, ide iz osobnih ljudskih prava koje uključuju, znači, kao što Ustav i govori, znači, slobodu vjerskog iskazivanja, slobodu spolne orijentacije. To je danas vrlo ugroženo. Dakle, ima cijeli niz primjera na zapadu, Kanadi, u Norveškoj, dakle, roditeljima se oduzimaju djeca zbog toga što ih uče istinama svoje vjere. Dakle, to je moja teza je da su ta prava vrlo ugrožena danas. Pod krinkom borbe protiv govora mržnje i borbe protiv diskriminacije.
Marija, izbori se za riječ. Ovo su narušena moja ljudska prava. Da. Pa možda je važno istaknuti kada govorimo o ljudskim pravima jednu negativnu pojavu koja se događa u Hrvatskoj i koja dovodi zapravo do zamućivanja ovog diskursa o ljudskim pravima, a na tragu je toga da mi sebe pretjerano samo kažnjavamo, odnosno pretjerujemo u načinu na koji se odnosimo prema kršenju ljudskih prava. Naime, time mislim da se jako često generalizira, da se i evo, u ovom slučaju u kojem si ti Rado govorila, dok mi još ne znamo rezultate istrage, pretpostavlja se zašto se to dogodilo. Možda si ti zaista u pravu, naravno da za svaku osudu koliko je napad došao iz tih razloga. No, pojavile su se neke indicije koje govore da je možda napad došao zbog kluba kao takvoga, kao nekakve nelojalne konkurencije zbog toga što taj klub ne plaća poreze, odnosno nekakvog sukoba unutar klubova. Jer nije jedina, ja ne bih htjela da identitet tih ljudi svodimo isključivo na njihovu seksualnu orijentaciju. To nije njihova niti jedina zajednička dodirna točka u tom trenutku, niti jedina odrednica njihovog identiteta. Tako da mislim da na tom tragu trebamo pričekati, a ono što se često događa je da se ne pričeka u javnom diskursu, pa onda imamo varijante, primjerice poput Bojana Glavaševića koji se nedavno osvrnuo na napad na iračkog azilanta u Karlovcu, te nam je rekao jesmo li bili žrtve samo da postanemo nasilnici. Prvo, meni uopće nije jasno kakvi mi nasilnici, ne znam, taj koncept kolektivne krivnje ostaje mi potpuno nejasan kako bi se taj netko koji je napao morao nužno reflektirati na mene kao člana toga društva. Kao drugo, on je dakle prozvao sve nas, a onda se nakon toga ispostavilo da su napad, budući da sad opet govorimo u kontekstu isključivo te nacionalne odrednice, pa je to bio Iračanin, a onda ako moramo ljude svojiti na tu jedinu nacionalnu kao odrednicu identiteta, napad su počinjali pripadnici romske nacionalne manjine. I sad, ako bi ovu generalizaciju uzeli kao nekakav način na koji bi mi trebali postupati, ispalo bi da zbog napada nekih pojedinaca koji su među ostalim i Romi, bi mi trebali osuditi cijelu romsku zajednicu. Kao što se često, ovaj napad je pokazao paradoksalnost tih unaprijednih optužbi, a kod nas se naime često događa upravo suprotna situacija da se Hrvate kao takve proziva, svodeći opet njih na taj nacionalni identitet i da onda on moraju nositi odgovornost za sve napade koje se događaju. A zašto govorim da se pretjeruje, samo evo da s time poantiram. Ako usporedimo situaciju kakva je u pogledu ljudskih prava u Hrvatskoj sa situacijom kakva je u bijelom svijetu, primjerice u zemlji koja se smatra često oazom ljudskih prava, to je recimo Švedska, onda kad vidimo te brojke možemo vidjeti da je recimo u Švedskoj u 2015. je bilo prijavljeno skoro 7000 zločina iz mržnje, dok je u Hrvatskoj ta brojka ne doseže niti stotinu. Radi se znači o recimo 30-ak slučajeva, ili ako ćemo možda uzeti nekakve opširnije brojke, neki navode i 300, recimo, Srpsko narodno vijeće što se tiče srpske nacionalne manjine, a to je daleko manji broj od Šveđana kojih ima duplo više nego Hrvata, dok se kod nas uporno, nisam primijetila da itko Švedsku, recimo, naziva fašističkom zemljom ili naglašava da je Švedska zemlja, da je odrednica Švedske kao takve, da se u njoj krše ljudska prava, kao što se često čini, recimo, za Hrvatsku. Ja, molim te, reci mi, ti ljudi u klubu, jesu oni bili Hrvati? Kad kažeš zapravo na neki način etiketira se Hrvati ili Hrvatsko, ti ljudi su Hrvati. Mi smo svi zapravo dio ove zajednice. Ne, ti ljudi nisu Hrvati, ti su ljudi građani Republike Hrvatske. E pa onda a to se nije ne važno, etiketira, jesu li, onda ti si upravo etiketirao kao Hrvati. Ne, ti si ih etiketirala, s jedne strane si zapravo zagovarala da su ljudi različiti, da oni imaju, što sam u potpuno se slažem s tobom, vrlo raznolike identitete i da ih ne treba svoditi samo na to. Da. S druge strane si drugi slučaj koji si spomenula, ovaj iz Karlovca, zapravo na vrlo jasan način etiketirala osobu kao osobu određene nacionalnosti i napadača kao napadača određene nacionalnosti. Samo ti hoću reći, to je bio i moj uvod na neki način. Smatram da kao društvo se dijelimo na sve moguće etikete. To je u ljudskoj prirodi. Međutim, u ljudskoj prirodi je također raznolikost i različitost. I ta različitost je zapravo prirodna. Dobro, Borise, mislim da iskrivljaš moje riječi i objasnit ću. Ja sam istaknula da se napad na tog azilanta ne naglašava se u tom napadu, evo napadnut zato što je provocirao nečiju djevojku, zato što je hodao takav kakav je ili zato što je netko bio nervozan i napao ga bez razloga. Napad se karakterizirao kao napad na azilanta, pri čemu je njegov identitet sveden na Iračanina. I tom linijom, kada bi pokazala sam upravo suprotno od ovoga što ti govoriš, ne znam zašto iskrivljaš moje riječi, i rekao sam kada bi tom linijom, kada bi tu liniju, da pokažem koliko je paradoksalno takvo razmišljanje, kada bi nju provukli do kraja, onda bi trebali gledati
koje su nacije oni koji su ga napali i onda bi morali reći da su oni Romi, pa bi onda morali reći da su svi Romi krivi što napadaju jedna manjina napada drugu, ili gdje bi nas takav način razmišljanja dovelo, pri čemu sam naglasila da ne možemo napadati nekoliko Roma svoditi. Pa ne znam ja čemu ovako prozivanje kad nisam rekla ništa ni približno tome što ti govoriš. Dobro, Rado, kako bi ocijenila, ajde spominjemo prava nacionalnih manjina, na koji način je to u Hrvatskoj po tebi, koliko dobro institucionalno zakonski riješeno u odnosu na evropski kontekst? Pa rekla bih, o tome svjedoči oni izvjestitelji o ljudskim pravima, pa sad bez obzira, ja bi imala i ovdje argumente oko Švedske, to je kao i priča oko nasilja u uređenijoj zemlji. Govorila se o zločinima iz mržnje. Od ovih prijavljenih 300-tinjak uvjetno mogućih zločina iz mržnje nije riješen niti jedan. Pa to je isto kao priča oko prijavljivanja u nasilju nad ženama. Pa ćemo reći da ne znači da je više žena živi nasilje, ali ih možda više prijavljuje. Dakle, vrlo teško je ovo sa Švedskom. Znači, ako je Švedska uređena, sve ono što možemo smatrati da je zločin iz mržnje možemo prijaviti. Kod nas ljudi ne prijavljuju zato što imaju iskustvo da će onda dobiti prekršaj, i to jedna i druga strana. Ili bez obzira. To je nije pretpostavka. Ja znam slučaj gdje je bio prijavljen zločin iz mržnje, pa na kraju završio kao samo prekršajnom, i to znam iz osobnoga. Ne, mislim da govori da je pretpostavka, jer ne znamo koliko se broju radi, pa onda ne možemo reći opet ukomparirati na taj način ono što nije prijavljeno sa ovim što je. Da, ali ako postoji u Hrvatskoj novi zakon, on je vrlo nov, o zločinima iz mržnje, pa se još ništa nije dogodilo po tom zakonu, znači da nije neobično da smo veća sredstva odvojili za Evropski sud za zastupanje, ko će zastupati ljude. Rekla bih da pitanje manjina je uvijek osjetljivo pitanje. Kada se govori o manjinama, vidimo što se događa, da bi neke druge udruge, one koje same govore da se bave ljudskim pravima, htjele isto uređivati što bi iz nekih fondova nacionalnih manjina se trebalo financirati. Oni bi određivali hoće li, ne znam, novine jedne nacionalne manjine morati baš imati ženu u narodnoj nošnji. Ono što mislim da je Hrvatska kao svoje obveze trebala napraviti oko, recimo, srpske manjine, pogotovo vezano uz povratak, pa povrat imovine, nažalost, bojim se da još uvijek kaskamo. Čini se da je Hrvatska dobro odradila stvari do 2013. do ulaska u Evropsku uniju, a sad onako sporo i kako može. Naše pravosuđe nije samo loše u odnosu na pitanje manjina ili ljudskih prava. Ono radi i sve druge stvari dosta loše, dosta neujednačeno. Mi imamo oko koruptivnih radnji, čekamo po 20 godina da se nešto razriješi. Tako da mi se čini, ako govorimo o pravima manjina ili ljudskim pravima manjina, onda možemo o ljudskim pravima, ne znam, ljudima koji su obeštećeni oko Franka, ili mislim, bilo što danas doista možemo, što više, rekla bih, sloboda, to više i potrebe da i štitimo ljudska prava. Luka, što? Institucionalni okvir zakonski u Hrvatskoj glede prava i zastupljenosti nacionalnih manjina, smatraš li da je dobar? Pa smatram da. Sad trebalo bi raspoložen sad sa statistikom, ali recimo gledajući ovo što mi upalo baš u oči kad sam putovao po Istri, dakle, mislim da, znači, kad odeš u Istru, onda imaš, tamo je talijanska nacionalna manjina, i vidim da postoje sve dvojezični, piše Pula pa Pola, pa čak postoje škole manjinske. I to je sad zapravo pitanje, jer ta manjinska prava je zapravo stvar konsenzusa. Ja ne vidim na koji način se to može svesti na nekakva temeljna ljudska prava ili na ovu deklaraciju o pravima čovjeka. Znači, što se tiče tih manjinskih prava, meni se čini da manjine moraju imati pravo na čuvanje svog nacionalnog identiteta, da je to najosnovnije, dakle da oni zadržavaju svoj jezik, svoje zavičajne klubove, svoje blagdane ako treba u odnosima sa poslodavcom i tako dalje. Ali opet mislim da ne vidim, recimo, razlog zašto bio je problem sa školama, svojim udžbenicima, mislim da je to bilo sa srpskom nacionalnom manjinom, pa onda također imate, recimo, ima šta će u Italiji, u Istri, Talijane koji idu u školu koja je na talijanski jezik. Sad ne vidim tu baš puno, recimo, smisla ako je netko građanin Republike Hrvatske i živi u Hrvatskoj, da on u isto vrijeme u školi uči, ne znam, talijansku kulturu, talijanski jezik, da matematiku mu se predaje na talijanskom jeziku. Tako da mislim da, evo, postoji tu dosta prostora za promišljanje o tome što znači zapravo biti manjina, i recimo ta pojam političkog Hrvata. Znači, ne moramo svi biti etnički Hrvati, ali nekako ja bih volio da ljudi koji žive na teritoriju Republike Hrvatske, koji su građani Republike Hrvatske, da se na neki način doživljavaju kao politički Hrvati, u smislu da cijene povijest Hrvatske, jezik, kulturu,
da postoji nekakva, da nemamo države u državi. Mislim, zakonski nesumnjivo, naročito u području obrazovanja, Hrvatska je napredna vezano u zaštitu nacionalnih manjina, obrazovanja njihovog i kulture. Mislim da se Hrvatska s tim može i ponositi. Jedna, i to je nasljeđe. Nije samo nasljeđe. U drugim zemljama u okruženju to baš i nije tako. Mislim, otvoreno sad isto da kažem. Znači, recimo, što se tiče hrvatske manjine u Srbiji, ona da. Nema takva prava kao što ima srpska manjina u Hrvatskoj. Međutim, Hrvatska se s tim treba ponositi, to je dobro. Mislim da je druga stvar vezana za ove manjine koje možda i nisu na neki način tako jasne. Ne znam, evo ja mogu reći jedan svoj primjer. Ja sam jednom bio napadnut u životu u centru grada Zagreba, s leđa, i to zato što sam bio u društvu prijatelja koji su bili iz Splita. I bio sam napadnut od strane nogometnih huligana iza leđa, dakle u noći. Hoću reći, taj sukob nije bio ni nacionalni, niti spolne orijentacije, niti ikako drugo, već regionalni. Znači, zapravo se dijelimo na sve moguće načine i to je nekakva poruka trebala biti da bi te podjele trebalo smanjiti. Mislim da su oni koji potpiruju takve podjele zapravo oni koji vladaju zemljom. Da su oni tu zapravo licemjerni. S jedne strane kažemo, mi smo protiv mržnje, protiv bilo kakve podjele, bilo u nacionalnom korpusu, bilo u manjinskom korpusu, bilo u spolnoj orijentaciji, a zapravo to oni ne zagovaraju. Marija, zanimljivo mi je sljedeće pitanje. Vrlo često se manjine, manjinska prava, kršenja manjinskih prava koriste i u dnevno političkoj borbi međustranačkoj. Evo, vidjeli smo na ovom u slučaju napada na klub Super, na trenerka partiji, da je cijeli vrh SDP-a bio na tom, na ad hoc organiziranom prosvjedu. Ili s druge strane vidimo na primjeru, raspravlja se puno oko slučaja Novosti časopisa koji dobiva 3,2 milijuna kuna godišnje, gdje je jasno definirano da bi se on trebao baviti promicanjem srpske kulture i identiteta, da oni pretendiraju da se ne bave samo s tim, nego da budu politički tjedni kao i svaki drugi. Kako mapiraš i vidiš šta je problem tih sivih zona između nečeg što su doista manjinska pitanja, manjinski problemi i s druge strane njihovo korištenje u dnevno-političkoj borbi? Ovo zadnje što si spomenuo, o čemu je i Rada počela govoriti, je zapravo jedno dosta teško pitanje, zato što je pozicija manjine vrlo osjetljiva, a osobito je osjetljiva pozicija srpske manjine u Hrvatskoj s obzirom na našu nedavnu povijest. I u tom smislu ne bih se, ovo kada je Rada govorila, mislim, budimo otvoreni, o napadu jedne udruge na način na koji bi trebala funkcionirati druga udruga, ona koja se bavi srpskom nacionalnom manjinom. Govorimo o tome što se govorilo kako bi novosti trebale pisati. Dakle, ja se ne bih u potpunosti složila sa ovim što je gospođa Markić govorila u smislu uzimanja raznih primjera nekakvih kolumnista novosti koji su onda na razne načine se izražavali vrlo kreativno o Hrvatskoj, pa bi zbog toga trebalo znači da oni prekoračuju nekakav svoj opseg djelovanja koji bi trebao biti pripadan toj manjini. Mislim da je to nekakav njihov, kad govorimo o Dežuloviću ili Ivančiću, neki njihov stil. Imam određene primjedbe na njihov stil, jer prolazim u njima mnogo mačizma i šovinizma. Ako ste samo vidjeli ovaj zadnji broj, voljela bi da se recimo udruge za ženska prava oglase po tom pitanju. Kada se pisalo o Željki Markić, na početku se upotrijebio pridjev korpulentan problem, a kada se govorilo kasnije o predsjednici, to je Ivančić, a Dežulović je napisao oblika. Dakle, to su stvarno stvari na koje vjerujem da bi ženske udruge trebali reagirati, začudno to se ne događa. Ono što mislim da je problem oko Novosti i zašto naglašavam da je manjina u osjetljivom položaju je, da se slikovito izrazim, a uzet ću i dva konkretna primjera, je što se ona koristi kao štit. Dakle, kada, ja ću uzeti primjera dva autora iz Novosti, jedan je Bajto, a drugi je Đikić. Oni su u nekim svojim tekstovima, da to kažem, izašli na Megdan, a umjesto štita su ponijeli Srbina, nekakav apstraktni entitet hrvatskog Srbina. Znači, naime, kada bi netko, ja podržavam činjenicu da se bilo koji dnevnih nacionalnih manjina bavi opće političkim pitanjima. Ne mora se, svaka manjina se tiče opće politike, a ne isključivo nekakvog njihovog folklora. To je potpuno isto. Ali u situaciji kada ste vi novinar tih novina i u situaciji kada vas netko povratno napadne zbog vaših nekakvih opće političkih tema, teza i tako dalje, vi onda ne možete reći ono što su učinili Bajto, govoreći da umjesto da osudi ovaj napad, misleći na Markić, ona sutradan vrši napad na pripadnike druge manjine,
Ili Ivica Đikić u tekstu Manifest straha i terora, gdje je također govorio o predsjednici Grabar-Kitarović i onome kako se ona odnosila prema novostima i rekao da je mali korak od toga do potpisa gradskih četvrti u kojima Srbi ne bi trebali živjeti kako bi osjećaj hrvatskog naroda ostali netaknuti. Dakle, kada se dovodilo u pitanje djelovanje novosti, djelovanje tih novinara u novostima, oni su rekli ne napadate vi novosti, nego vi napadate Srbe. I zato kažem da se Srbi koriste u tom smislu kao štit i da je to manipulacija sa pozicijom osjetljive skupine nacionalne manjine i to smatram pogrešnim i opasnim po zapravo položaj srpske nacionalne manjine, a i nešto što čemu bi trebali dalje razgovarati. Ali ja mislim da smo otišli u dnevno političku priču oko novosti. Ovo nije tema, nam je trebala biti kršali se ljudska prava u Hrvatskoj. Pa to je pravo nacionalne manjine. Mi smo se vezali malo previše uz novosti. Za ovo pitanje, za ovo što je Boris govorio, znači i Rado, ti si to spomenula, znači meni zapravo mi je, bode mi uši kad netko kaže ženska prava, pa netko kaže prava manjina, prava seksualnih, to je prava čovjeka. Dakle, i zato ja govorim, znam da taj izraz naravno prava nije popularan, ali ne znam koji bolje. Dakle, čovjek po svojoj naravi, samim time što je čovjek, samim time što sam ljudsko biće, ja po svojoj naravi imam određena prava, imam pravo na fizičku nepovredivost. Bez obzira jesam li žena, jesam li ove nacionalnosti, one nacionalnosti. I zato mislim da samim time i kad se koristi taj diskurs prava manjina, prava ovih, prava ovih, pravo onih, već se stvaraju podjele etiketa. Ajmo govoriti o pravu čovjeka, ajmo vidjeti tko je čovjek i što čovjek kao čovjek koja prava ima i da li su ta osnovna prava. Onda iz te tvoje priče o naravi, reći ću ti, što bi to mogla biti ta razlikovna prava mene ili Marije kao žene i tebe, ti nećeš imati možda ugrožena recimo reproduktivna prava zato što ih po tvojoj naravi nemaš kakve istina, imamo i mi. Ne, ali su naša drugačija ili naša radna prava su drugačija. Postoje. Ženska i muška radna prava u ne znam u nekoj tvornici kemikalije gdje ćemo mi udisati pa će nam možda ta reproduktivna prava stradati. Znači govorimo o različitom spletu prava jer nije čovjek jedan i jedinstven. Jedno i drugo je zajedničko. Znači jedno i drugo pravo na fizičku nepovredivost, pravo na da vam se ne ugrožava zdravlje, sad, okay, imamo različite organe. A kako je to moguće onda da se ženska prava dokidaju upravo na osnovu te razlike? No, dakle, naša reproduktivna prava. Ako bi to bila istina, ja bih rekao da se dokidaju onda, dakle, određenoj skupini ljudi se dokidaju ljudska prava. Ne bi govorio o ženskim pravima kao, evo. Dobro, ali prava su segment koji na neki način napreduje. Civilizacijski zapravo, ako hoćeš, mi mijenjamo način na koji živimo. I zapravo živimo sve sigurnije i sve bolje i idemo k tome da na neki način štitimo čovjeka. Ako bismo se vratili negdje daleko, daleko iza i nazad i vidjeli koja su to zapravo naravna, prirodna, ljudska prava čovjeka, mislim da smo kao društvo, kao civilizacija izrazito. Nisam siguran, to je jedna od tema. Međutim, htio bi se samo vratiti na ovo, na taj napad. To možda i nije napad na manjinu. Međutim, činjenica da se dogodio napad suzavcem u centru Zagreba u zatvorenom prostoru je nešto što bi zapravo cijelu zajednicu trebalo pozvati na to da kao zajednica živimo bolje, da kao zajednica, da tako kažem, prihvatimo različitosti, da prihvatimo činjenicu da bismo željeli da svi budu sigurni. I voljela bi da su HDZ-ovci bili, a ne samo SDP-ovci, pa se pripisuje da oni, ma dobro, oni vode sitne, na skupu. Sitne, glupe političke. Ne, ali na skupu, ja bi voljela da su svi bili. Ma mislim, to je trivialno. Nek se ne ljuti niko sada, ne od vas, nego od tih političkih ljudi koji su politički. To je trivialno. Trivialan je odlazak potpredsjednika, odnosno vlade Stiera ispred tog kluba. Na neki način. To se sve koristi u dnevno političke svrhe, a zapravo je sukus puno, puno osjetljiviji. Kao nacija bismo trebali imati kohezivni, homogeni element koji bi nam na neki način povećanjem tolerancije, povećanjem, ako hoćeš, prihvaćanja različitosti. Ako si ti, ne znam, potpredsjednik udruge Vigilare, ako imaš svoje viđenje, ja sam taj koji će braniti to tvoje pravo da zastupaš to što misliš, da živiš život na način na koji želiš ga živjeti. Ja sam rekao, znači, pravo na fizičku nepovredivost, pravo na slobodu govora, vrijedi za svakog čovjeka pa i za ljude koji se kupljaju u tom. Dobro, što je s obvezom? Univerzalno. Treba li obveze onda iste vrijediti i za manjine i za većinu? Evo, od sukoba, recimo, interesa do onoga što je dopušteno, a što nije dopušteno. Ali, Nino, mi smo, svako od nas je manjina na neki način. Svako od nas je manjina na neki, recimo parametre. Neću sad koristiti ovu poziciju, ja sam polemizirao s novostima. Recimo, sva ova imena koja nas spomenula su, evo, kad se već govori o tom, etnički Hrvati. Dakle, oni nisu pripadnici srpske nacionalne manjine. Ne smatram da bi u časopisu srpske nacionalne manjine trebali pisati svi Srbi. Ali ne možemo copy-pastati čitavu Feralovu redakciju i pod krinkom časopisa srpske manjine sa 3,2 milijuna godišnje financirati nešto što je jedan trening koji nelojalno nastupa na tržištu. Jer im se sviđa njihov časopis. Pa mislim da ih treba pitati. Pa i sviđa im se. Ali mi smo pitali srpsku manjinu. Zato što živim u
sredini u kojoj postoje etnički Srbi, pa ih pitam. Pa dobro, ali to je nekoliko Srba. Identificiraš da su svi Srbi ekonomski socijalisti. Znači, evo, meni kod Novosti smeta, ja sam kad sam pisao ekonomske kolumne, dakle, Novosti su imali preko 50 članaka o privatizaciji Petrokemije. Da li je to stvar što, znači, svaki Srbin mora biti protiv privatizacije Petrokemije? Kako to, zašto bi se Srbi koji se vjetio... Ja ga ne znam. Ne znam ili pravoslavac, postoji liberal. Ili su svi na liniji Ferrara. Znam da postoje socijalisti i homoseksualci, znam da postoje konzervativci i homoseksualci, znam da postoje desničari i homoseksualci, da su svi i Hrvati i Srbi i tako dalje. To isto tako znam, a licemjerno to nitko neće reći, dok ćeš recimo u Njemačkoj imati ogranak CDU-a koji čine zapravo homoseksualci iz te stranke. Isto tako ćeš imati u slučaju Torijevaca, isto tako ćeš imati u republikanskoj stranci i tako dalje. Hoću reći. Jedna stvar je, Boris je dobro rekao i tu stvarno mislim da je u pravu, a to je da sama činjenica da se iz bilo kojeg razloga dogodio napad u centru Zagreba na neke ljude koji su bili zatvoreni u nekom klubu jest nešto nad čime bi se mi trebali zabrinuti, iz kojeg god da je to razloga učinjeno, a pogotovo ako je učinjeno iz razloga nečijeg izbora, orijentacije ili tako dalje. Tako da oko toga se slažem, ali s druge strane također mislim da je izuzetno važno naglasiti da se krivnja nikada ne može kolektivizirati kao što se često u dnevno-političkom diskursu pokušava i generalizirati, prenositi na sve građane Republike Hrvatske ili još češće što se događa na Hrvate kao takve. Dakle, treba pronalaziti krivce, treba ukazivati na te krivce, a kolektivna krivnja ne postoji. Jednako ali kao nije se na Hrvate kao takve oko ovoga, recimo, događa. To će vjerojatno onda biti ili na ove skupine ili na one. Hrvatska je netolerantna. Hrvatska netolerantna je Hrvatska. Fašizacija Hrvatska. Mislim, sve te stvari... HDZ je doveo... Ja iskreno žalim pripadnike nekih političkih stranaka poput primjerice HDZ-a ili bilo koje desnije stranke u Hrvatskoj koji su rođeni kao s istočnim grijehom, s krivnjom i moraju iskupljivati tu krivnju do kraja svog političkog života. Dakle, oni su krivi za ovaj napad i prije nego što se prvo uopće saznalo zbog čega napad, a ako je zaista napad na homoseksualnu zajednicu, oni su krivi samim izborom svoje orijentacije, političke orijentacije, a ne mogu to ispraviti sebe to u najbolju ruku. Pa pročitajte novine. Mi cijelo vrijeme razgovaraš. Danas je razgovor o srpskim novostima. Oprosti, ja ne želim razgovarati o srpskim novostima. Govorimo o političkim reakcijama. Evo, na primjer, Joško Klisović je rekao na ovaj način, je rekao HDZ-u, izvolite se vi dokazati da zaista stojite, osudili ste napad na LGTB zajednicu. To je trivijalno dnevno politički. To isto, samo da se vratim na ovu zajednicu. Samo kako. Ali ja bih volio da su brzo značajka nas važno. Znači, kao veliki heteroseksualac. Znači, apsolutni heteroseksualac. Zašto se ograđuješ sad? Čemu ta potreba da ti deklariraš? Zašto je to važno? Nije to važno. I kakav je mali heteroseksualac? Ali ja sam veliki heteroseksualac. Kao veliki heteroseksualac želim reći još jednu stvar. Postoji jedna zajednička crta između komunizma i i Republike Hrvatske trenutno. A to je da su homoseksualci bili proganjani i tada, a da im sada zapravo prava rastu. I mislim da država Hrvatska kao tolerantna država, ja ne mislim da niti da je fašistoidna, ni da je ikakva, nego da zapravo treba graditi toleranciju, da treba graditi prihvatljivost takvih koji možda ne žive živote kao mi. A koliko je naš politički diskurs, to si dobro ukazao, pobrkan, pokazuje činjenica da se na prosvjede protiv ovog iskazivanja neslaganja s ovakvim napadom pozivalo zajedno sa crvenim, sa kapama, sa crvenim zvijezdama, dok evo upravo za vrijeme Jugoslavije su zaista homoseksualci bili proganjani, pa čak ali nitko nije bio s kapom s crvenom zvijezdom. Ali prosvjedi su se ovoga zaključujem, zaključujem temu, čeka nas druga jednako važna. Borise, cijepljenje je tema koja se ciklički nekako zadnjih par godina vraća. Sve više roditelja ne želi cijepiti djecu, sad se javljaju liječnici koji odbijaju primiti prigovor savjesti, što više koriste taj izraz, odbiju primiti djecu koja nisu cijepljena. Kako vidiš tu situaciju, zašto je baš zadnjih godina došlo do tolikih prijepora oko cijepljena i kako vidiš budućnost cijele priče?
Dakle, ovako, ja ću opet deklarirati svoju poziciju odmah na početku. Ja sam izrazito za cijepljenje. Iz različitih razloga, znači iz prirodoznanstvenih razloga, iz javnozdravstvenih razloga, iz argumentacije, odnosno argumentacijske, iz logike koju zapravo mislim da imam. Cijepljenje kao takvo je jedan od najvećih, ako ne i najveći medicinski doseg civilizacije. No, zbog cijepljenja živi ili je preživjelo je na stotine miliona ljudi, omogućilo je produljenje ljudskog vijeka i zapravo nema nikakvog dokaza, znanstvenog dokaza, da je cijepljenje ili cijepivo kao takvo štetno i da uzrokuje neke druge stvari. Ne, o tome ćemo vjerojatno malo kasnije reći. Kad me pitaš ovo zašto je do toga došlo i da li je to sada ili je to bilo i prije, mislim da je pokret protiv cijepljenja jača, da je on sve više i ja ću zapravo pokušati mapirati kako ja vidim zašto je to tako. S jedne strane, cijelo vrijeme nam se kao ljudima daje ili šalje poruka da smo mi ti koji smo odgovorni i da je odgovornost za zdravlje, ako se sjećate, to smo govorili u jednoj od prethodnih emisija, da je odgovornost za zdravlje u našim rukama. Imamo dojam da smo mi zapravo oni koji mogu kontrolirati u potpunosti zdravlje i da naše odluke na neki način će uzrokovati pozitivne ili negativne posljedice. S druge strane, u svijetu danas imate sve više teorija vezanih uz teorije zavjere, uz teoriju, odnosno ulogu farmaceutske industrije, uz teoriju toga da zapravo farmaceutska industrija instrumentalizira doktore, odnosno medicinsku struku, pa to stvara određeni otpor prema bilo kakvom medicinskom ili javno-zdravstvenom segmentu, odnosno aktivnosti. I s treće strane imamo ovaj element digitalnog moderniteta, odnosno činjenice da je zapravo informacija vrlo dostupna, a činjenica da je informacija dostupna i vrlo raznolika, može kod nas uzrokovati sljedeći element. Naime, ako sam ja roditelj koji je odgovoran, koji je s jedne strane opravdano zabrinut za svoje dijete, jer mi je to nešto najvrijednije, ako imam određene predispozicije da sam u nekim elementima nesiguran ili ne znam što ću, ja ću otprilike učiniti ovako. Ja ću s jedne strane imati dojam da sam ja odgovoran, imati ću također dojam da mogu doći do informacije, otići ću na internet, utipkat ću to što mi zanima, recimo cijepljenje ili cijepljenje i autizam. Iz cijepljenja i autizma na internetu dobit ću informaciju ili informacije na znanstvene članke, sami algoritmi pretraga su takvi da se neke stvari stavljaju gore, neke dole. Na osnovu toga ću zapravo dobiti dojam da ja o tome nečemu znam. Činjenicu da sam dobio informaciju kod mene na neki način povećava element toga da ja o cijepljenju znam nešto. E sad, moj sljedeći korak će biti da savjet stručnjaka, da savjet eksperta, da savjet doktora zapravo umanjim i da kažem ono što sam ja spoznao svojim mini pretragama ne vrijedi kao savjet stručnjaka. Posljedica toga je da se povećava porast ljudi koji ne cijepe svoju djecu. Luka, s jedne strane spominje se pravo roditelja na prigovor, ali s druge strane može se govoriti da je nemoralno odlučiti ne cijepiti svoju djecu i izbjeći taj nekakav promil mogućnosti da se nešto zakomplicira, a opet očekivati da će drugi svoju djecu cijepiti, što će biti dovoljno da se spriječe povraci nekih bolesti ili epidemije i sl. Pa gledaj, veliki problem je, nije toliki problem u tome, u tim samim odlukama koje roditelji donose na temelju ovo što je rekao Boris, nekakvih pretraživanja na internetu, nego problem je u samom, ja vidim tu jedan problem u pristupu i tu vidim jedan problem šire znanstvene zajednice. Evo, ja sam vrlo često sa svojim kolegama fizičarima o tome raspravljao. Dakle, to je da je čovjek koji nije znanstvenik stiče dojam da se od znanosti radi nekakva dogma, odnosno da se od znanstvenika radi nekakvo visoko svećeništvo koje kada jedan put nešto kaže, onaj tko se usprotivi, onaj tko izlazi sumnju, on je neuk, njega se sprda, njemu se smije. I to vidimo u cijeloj nizi, ne samo kod cijepljenja. To vidimo recimo ako u pitanju teorije evolucije. Dakle, ako neki čovjek koji nije možda obrazovan u znanstveno postavi neke sumnje u teoriju evolucije, odmah ga se smiju, aha, ti si vjerski fanatik. Evo, imamo čak i primjer ministra Šustara koji u nekakvom radu o povijesti Ruđera Boškovića spomenuo teoriju evolucije u nekakvom skeptičnom kontekstu, odmah su ga ismijali, tražili su njegovu ostavku. Imamo slučaj predsjednika Trumpa koji je izrazio sumnju u teoriju o tome da je čovjek kriv za klimatske promjene, odmah smo rekli ti si protiv znanosti. I sad isto tako se, dakle, roditelj se nađe u situaciji, dakle, zbunjen je, ima dijete, treba ga cijepiti, čuje različite informacije, pita za savjet. Najčešće ono što dolazi, i to kao član znanstvene zajednice mogu reći, dakle, ono što dolazi iz znanstvene zajednice je podsmijeh, a vjeruj stručnjacima, znamo mi što radimo. I onda zapravo roditelj ne dobiva informacije i to je najveći prigovor. Dakle, da li se s tim roditeljima razgovara? Da li kad taj roditelj dovede dijete kod pedijatra se kaže, e dobro gospođo, sjedite, sad ćemo mi cijepiti. I onda roditelj pita, šta, ništa se vi ne brinute, to je država propisala. To nije dobar pristup. Dakle, treba upozoriti o rizicama, o nuspojavama, o kontraindikacijama i o svim ostalim stvarima što roditelja zanima. Druga stvar, po zakonu o pravu pacijenata, postoji pravo na drugo mišljenje.
Dakle, ovo što Boris kaže, recimo, nisi spomenuo da nije tu po pitanju cijepljenja, sad, ok, ovisi kako koje je cijepio, po pitanju nekih cijepiva, postoje unutar znanstvene zajednice, postoje razilaženje. Imamo našu znanstvenicu Luciju Tomljenović, koja je dio jednog cijele skupine znanstvenika koji djeluju organizirano, koji pišu apele, koji dakle smatraju da neka cijepiva bi bilo bolje da ih nema nego da ih ima. Jel? Dakle, postoje i tu druga mišljenja. Dakle, gdje je tu pravo pacijenta, pravo na drugo mišljenje, pravo na kraju krajeva na odlučivanje. Tako da vidim da je zapravo problem cijepljenja je po meni najveći dio problem dijaloga i problem komunikacije između znanstvenika i laika u znanstvenom smislu. Marija, dolazim ovdje do pitanja elementarnog povjerenja. Povjerenja građana koji unatoč tome što mogu prosurfati, otići na forume, dakle neko kao površno znanje steći o tome koje je često podložno manipulaciji, ali činjenica sve manjeg povjerenja u zdravstveni sustav, u znanstvene autoritete, u liječnike. Pitanje zapravo nepovjerenja u znanost i njegovih ishodišta vraća nas na neke davne slučajeve u kojima je zaista nije ova priča samo teorija urote kada se govori o sprezi recimo farmaceutske industrije i medicinske prakse, nego smo zaista imali slučajeve, recimo primjerice, ako se sjećate djece talidomida, to je bilo 50. i 60. godina prošlog stoljeća, to je bilo riječ o lijeku protiv mučnine koji se davao trudnicama, a poslije su rođena brojna djeca s raznim deformitetima i dan danas su se isplaćivale čak oštete. Drugi slučaj koji je baš u ovom primjeru cijepljenja iskazao to razloge za nepovjerenje prema znanosti je bilo procjepljivanje za vrijeme svinjske gripe, gdje se jedno cjepivo u kojem se njegov sam proizvođač ogradio od njegovih nuspojava, dakle tražio da se potpiše ugovor s njim da on nije za njih odgovoran, a cjepivo kao takvo nije bilo dovoljno istraženo, pa se čak govorilo i o sprezi Svjetske zdravstvene organizacije i proizvođača cjepiva, je dovelo do povećanja određenih bolesti koje su se, odnosno jedne konkretne bolesti autoimunog sustava koja razara živčane završetke i dovelo do njezinog povećanja gdje je više oboljelih bilo na broj nego što je to uobičajeno. Dakle, postoje konkretni razlozi za nepovjerenje prema znanosti. Nepovjerenje prema znanosti, odnosno i prema samom cijepljenju koje ovdje govorimo, je i teorijski dozvoljeno i utemeljeno u ideji informiranog pristanka koja se pojavila nakon Drugog svjetskog rata, a ona je upravo rezultat onih procesa koji su se događali pogotovo za vrijeme nacističke Njemačke gdje su se zloupotrebljavali ljudi u razne svrhe znanstvenih istraživanja. Tako da na tom tragu mislim da je ono opravdano, da treba stvari dovoditi u pitanje i što se tiče samog cijepljenja da postoje razne naznake da se mi cijepimo više nego što trebamo. Evo uzet ću samo jedan primjer, možda ćemo i kasnije doći na neke konkretnije. Recimo cijepivo protiv hepatitisa B. Cijepivo protiv hepatitisa B daje se, mi se cijepimo sve više i više, naime, broj cijepiva raste s godinama koje mi primamo. Cijepivo protiv hepatitisa B daje se novorođenčadi, ono traje do 6. godine života, a hepatitis B prenosi se isključivo krvlju. Dakle, kolike su šanse da se, s obzirom da ne živi nekim rizičnim stilom života, pretpostavljam, tako malo dijete, kolike su šanse da se ono zaista zarazi tim virusom i ima li onda to cijepljenje smisla. To nije jedino pitanje koje se otvara po pitanju cijepljenja, pitanje i njegove zaista nužnosti i učinkovitosti, a i ono najvažnije pitanje na koje vjerujem da ćemo se osvrnuti, to je odnos pojedinca i zajednice i to je način na koji mi uvjetujemo jedni druge da li se trebamo, ne trebamo cijepiti, pa i pitanja tko treba odlučivati o zdravlju djeteta, je li to njegov roditelj ili je to zajednica javno zdravlje. Ja ću vas isto iznenaditi, naime, iako ću reći da sigurno je znanost važnija od stavova, pa i stavova roditelja, sama sam proučavajući shvatila što bi sve mogle biti naše dileme. Ovdje nismo rekli da većina evropskih zemalja, pa i svjetskih, nema obvezno cijepljenje kao što je to kod nas, ali da ima veću edukaciju i da je procijepljenost je tamo puno veća no što je to u Hrvatskoj. Danas, upravo danas, se dogodilo da je grad Split da će zabraniti djeci koji nisu cijepljena zbog trećeg slučaja smrti od ospica, da će zabraniti odlazak u vrtiće. Za mene se tu postavlja ovo pitanje iz naše prethodne teme oko ljudskih prava, a to je priča ili zakonskih obveza. Recimo, što to znači da dijete neće moći ići u vrtić koji je obveza ovaj predškolskog odgoja? Dakle, je li to u sukobu s nekim drugim zakonima ili da dijete koje nije cijepljeno, ne znam, neće moći ići u školu? A s druge strane, kako to da su roditelji strašno zabrinuti za nus pojave pa od kojih ima apsolutno netočnih što izaziva, na primjer, autizam, a svi ćemo mi
uzeti lijekove kao odrasli ljudi, na kojim također piše koji su sve moguće nuspojave. Znači, kod sebe ćemo uzimati te lijekove, to je možda naša veća briga za djecu, ali još uvijek smatram da treba vidjeti koje su to, zahvaljujući cijepljenju, koje to bolesti danas više nemamo, a bojim se da se vraćaju. Boris, ovo eskalira. Situacija eskalira. Gdje vidite rješenje? Da li da se organizira sad nekav poseban stožer u koji će se uključiti evo i politika i liječnici i predstavnici roditelja, pa i ovi znanstvenici koji iznose skeptične stavove prema cjepivu, i da se onda tu, kako bih rekao, stvori nekav konsenzus i prava informacija. Ili uopće moguće formirati neku instituciju, neki, evo, makar krizni stožer kojem bi većina roditelja vjerovala, pa onda donijela odluku ovako ili... Pa dobro, to je sigurno pad autoriteta, o tome ćemo i još vjerojatno razgovarati u smislu ko uopće jest autoritet, ko može donijeti više odluku u ovakvom društvu u kojem živimo. Samo bi se samo na kratko nadovezao na ovo što je rekla Rada. Ja sam danas, ako će se vidjeti, ja sam danas došao iz Berlina. Ovo su današnje berlinske novine. I ako se vidi na naslovnoj stranici, piše upravo to, a to je da se u Berlinu, znači na razini Berlina, da se masovno vraćaju mumps, ospice i druge dječje bolesti i upravo zbog razloga slabije procijepljenosti i posljedice tih bolesti nisu bezazlene. Hoću reći, mislim da javnozdravstveni pristup koji je davao prije rezultate, da ga sigurno treba osnažiti. Jedan od elemenata je Luka dobro spomenuo, a to je zapravo komunikacija, to je način na koji se zapravo uopće provode javnozdravstvene akcije. Možda je to neki taj element o kojem treba razmisliti. Da li se dovoljno ulaže? Da li se ljudima jasno objašnjava što je to? Kolika je šansa da će se nešto dogoditi? Kolika je šansa od nuspojave, od nekakvog rizičnog elementa? Mislim da je tu Hrvatska zaostala, bila je prije predvodnik u svijetu, u Europi, kroz Andriju Štampara. Možete nešto pitati ovo na početku što si rekao. Ti si rekao odmah na početku ja sam za cijepljenje. Sad, mene zanima što znači taj stav. Znači, je li to znači ja sam za to što god država propiše, da li ti time daješ bjanko ček državi, jer kad kažeš ja sam za cijepljenje, mislim što to znači? To znači... Jer mi imamo recimo duplo više obaveznih cijepljenja nego u Njemačkoj. Mm-hmm. Znači, ja sam za cijepljenje je vrlo, vrlo nejasan, i da li mi stvarno trebamo dati bjanko ček državi i što god država sutra kaže da treba injektirati u tvoje dijete, ti si automatski za. Ili se ipak mora slučaj po slučaj, cijepio po cijepio, dakle nekako proispitivati. Ne, apsolutno, podržavam kritički stav. Znači, mislim da treba propitivati sve stvari, pa treba propitivati stvari iz perspektive javnog zdravstva. Međutim, ovaj izraziti stav protiv cijepljenja ide do apsurda. Ti imaš ljude, ja ih znam iz okoline, koji uopće neće cijepiti dijete. Znači, smatra da je, i to opet iz elemenata teorije zavjere, da je to kontrola, da se tu ne znam što sve radi. Izrazito sam protiv toga. Znači, zato sam da postoje cijepljenje, da se ljudi procijepljuju, da se procijepljuju u količinama koje onemogućuju kasnije pojavu bolesti. Kad me pitaš da li sam zašto sam. Međutim, tu također treba se vratiti na ovo prvo pitanje. Tko je odgovoran za javno zdravstvo? Da li odgovornost može biti na pojedincu ili mi kao zajednica, opet nazovimo je sad ovdje država, a možemo govoriti i o širim zajednicama, da li mi zapravo zajednički možemo na neki način preuzeti elemente odgovornosti od pojedinca? Marija, čini mi se da ovo je eminentno u biti političko pitanje, ne dnevno političko, nego ono dubinski teorijsko političko pitanje. Sa svojim studentima, između ostalog, radim jednu dirljivu iz današnje perspektive odu Giuseppea Parinija, najvećeg talijanskog pjesnika Settecenta 18. stoljeća. I dirljivo me vidjeti, Parini napisao jednu odu klasicističku pod naslovom Linesto del Vaiolo, vakcinacija protiv boginja. I kako čovjek pjesnički nadahnuto, oduševljeno, piše i slavi liječnika koji izumio vakcinaciju, poziva narod da se cijepi i ostalo, i tada se čini se ostvarali nekvi neslučeni horizonti. Dok danas kao da svjedočimo definitivnom krahu moderne i po pitanju evo javnog zdravstva i cijepiva. Što se čini? Je li ovo u biti postmoderna priča u kojoj svatko ima svoju istinu, pa više ne možemo postići konsenzus oko zajedničke racionalnosti koje je potrebno? Pa teško ćemo postići konsenzus, zato što danas je teško razoriti i otkriti strukture moći koje zapravo upravljaju time što je istina, i to ovo što Boris možda i paušalno neki način odbacio kao teorije urote, nisu nužno teorije urote, nego su brojni interesi do te mjere premreženi da mi jednostavno ne možemo detektirati od kuda nama prava istina dolazi. Kao pojedinci koji, i to je ta nužnost povjerenja koju mi moramo ukazati jedni prema drugima jer smo osuđeni na njega, to čak i nije naša stvar našeg izbora,
mi ne znamo što je zaista istina. Evo, ako govorimo samo o istraživanjima, ti ćeš pročitati jedno istraživanje, on će pročitati drugo, Rada će pročitati treće i onda ćemo mi reći ovo istraživanje. Tko je financirao ta istraživanja? Pa čak je li to nezavisni institut, je li to određena farmaceutska tvrtka, pa tako dalje, tako dalje. Čak i kad to znamo, mi dalje nismo u stanju u potpunosti otkriti informaciju koja nam se pruža, tako da ne vjerujem da može doći do potpunog konsenzusa po tom pitanju. A ovo drugo o čemu je zapravo Boris govorio je naravno u pitanju cijepljenja i to je to procjepljivanje većine. Znači da mora biti barem 95% stanovništva procijepljeno, odnosno stvaranje tog nekog kolektivnog imuniteta. E, i onda je sad stvar zapravo pitanje je li to javnozdravstveni problem ili je to individualni problem, jer je to pojedinac, moje dijete, ili je to cjelokupno javno zdravstvo. I na komu je odgovornost ako treba biti 95% da se ne bi taj virus zadržavao? Je li to loše cjepivo ili je to ovoga neodgovornost? Na pjesnicima. Spominjući kraj. Na pjesnicima, na informacijama. U slučaju epidemije, na čija je onda odgovornost? Ako nisu ljudi procijepljeni, ako se vrate bolesti koje su smrtonosne, a koje je zapravo cijepivo na neki način spriječilo, čija je onda odgovornost? Ako dođe do epidemije, onda zapravo to nije uopće političko pitanje, nego je pitanje osobno. Ja ne želim da mi dijete na neki način nastrada zato. Dobro, ali ako je pokazano. Zato što sad ja ću reći tako, kvazi teorije urote, kojih naravno može biti na tisuće, na kraju krajeva ne znaš šta ti je u mesu koje kupiš u mesnici, pa ga kupuješ, imaš povjerenje u to da ga je neko kupio, razgovarali smo o salmoneli o tome, razumiš, to rizik koji uzimaš konzumirajući bilo što je zapravo svakodnevni. Ali ako pretpostavljamo, odnosno znamo da se veliki broj tih bolesti koje su nekada bile u velikoj mjeri prisutne smanjio, odnosno gotovo nestao zbog poboljšanja stila i kvalitete života, onda se postavlja pitanje zašto ti uopće pretpostavljaš i je li to teorija urote ili teorija straha da će se te bolesti vratiti, da se mogu u tom ospice su u većini slučajeva ipak bezazlena bolest. Ja ću iskoristiti sada svoju poziciju privremenog autoriteta koji moderira. Prošli put kad smo govorili o legalizaciji marihuane, moj stav je bio uvjetno možda dali da bi Hrvatska predzadnja u EU trebala legalizirati. A sad bih rekao, ajde, u ovome čini mi se ne moramo baš imati duplo više cjepiva od Njemačke. Ali što se tiče, evo Rade sad spomenula primjerice HPV. Kod HPV-a je notorna činjenica da se, sad se stalno govori o tome da bi se trebali procjepljivati sa HPV-om, da bi to cjepivo trebalo biti obvezno, što više veliki su novci potrošeni na opskrbljivanje tim cjepivom. Notorna je činjenica, odnosno poznato je da se HPV u većini slučajeva sam povlači. Dakle, kod djevojčica... On je spavač, nažalost. Ne. On je kao... Ti govoriš u trenutku kada... Sad bi trebali ulaziti i izlazim van domena naše struke. Dakle, nije stvar za ili protiv cijepljenja, ali je stvar toga da se zaista trebamo i možemo danas educirati o svemu. Ali mislim da medicinskoj struci treba vjerovati. Mislim da je civilizacijski medicina kao takva zbilja učinila puno toga da živimo, ali neka se i oni zapitaju zašto. Imaš cijeli niz znanstvenika koji tvrde da su cijepljena dobra, drugi niz koji tvrde da su cijepljena dobra. Ideš kod dva liječnika, jedan kaže treba operirati koljeno, drugi ne treba. Kad bi usporedio medicinare, doktore medicine i znanstvenike koji misle da je cijepljenje kao takvo dobro i one koje nisu, zanima me što misliš kakav bi bio omjer te diskupe? Taj omjer se mijenja, taj omjer se može... Šta misliš koliko je trenutno tako? Ne znam, ali znači moramo trenutni omjer mora biti... Vidim da ćemo u jednoj od sljedećih emisija morati imati temu autoriteta. Tema autoriteta obećavam, jedna od sljedećih emisija će je predložiti da je obradimo. Možda sljedećoj. Prelazimo na našu treću temu. Marija, spominjao sam ova priča oko cijepljenja, da je ona jedan od pokazatelja kraha modernog prosvjetiteljskog projekta. Naša treća tema ima veze s tim. Zanimljiva izložba u Klovićevim dvorima, puni naslov je Izazov moderne, Zagreb, Beč oko 1900. Izloženo nekoliko radova Gustava Klimta, imamo i našeg Vlahu Bukovca i još neke slikare, ali izložba nudi i puno više, nudi jedan uvid u svijet prije svega Beča kao generatora te nove umjetnosti, ali i Zagreba koji, barem u nekim segmentima, nije bio samo puka periferija, nego i sam stvarao neke vrijednosti. Kakav je tvoj dojam onom što si vidio?
Izložba, kao i svaka izložba, ima ovoga vrlo, vrlo zanimljivih slika. Pogotovo bih ovdje naglasak stavila na naš domaći opus, odnosno na prozračnost Vlahe Bukovca koja zaista ostavlja, sad ću se ja patetično izraziti kao što si se ti patetično izrazio u prethodnoj temi, koja zaista ostavlja bez daha. Ono što mi se sad konceptualno kada govorimo o izložbi kao takvoj čini donekle pretjeranim je, evo recimo, i ovdje vidite na slici, veliko Gustav Klimt, onda manje Vlaho Bukovac i Ivan Meštrović. Naime, Klimta praktički i nema na samoj izložbi, postoji samo nekoliko njegovih djela, ako izuzmemo ono što se preuzelo iz čitaonice Muzeja za umjetnost i obrt, te ilustracije. Dakle, mislim da je to jedna marketinška, naravno, fora da bi se ljude privuklo u muzej, iako podržavam to češće odlažene u muzeje, na tragu onoga što je Klović ranije činio, odnosno Klovićevi dvori sa Picassom i Dorom Maar, mislim da nije nužno i da se moglo i bez toga, jer nije sam naglasak toliko na Klimtu. Jednako kao što i ovo propitivanje paralele između Vlahe Bukovca i Klimta, ne postoji toliko utjecaja Klimta zaista u Bukovčevom radu, pa ne mislim da je naglasak trebao biti na tome. Ali ono što mi se čini ovdje vrlo zanimljivim i vrijednim i važnim za Hrvatsku i za zagrebačku arhitekturu pogotovo, je razdoblje moderne i gdje se zaista vide, budući da je tu riječ o austrijsko-hrvatskom prijateljstvu i godini tog prijateljstva, gdje se zaista vide poveznice između ta dva grada je arhitektura. I u toj arhitekturi mislim da su vrijedni doprinosi na izložbi i da o tome treba razgovarati. Luka, ti kao poznati nostalgičar Count K. monarhije, ne znam koliko možeš dati neovisan estetski sud, ali evo, ne mogu estetski. Kako se svidjelo ono što se vidi? Mogu ispričati kako sam ja doživio izložbu i zašto bi preporučio izložbu. Dakle, uđete na izložbu, prošla je začeka veliki portret kralja Franje Josipa. Dakle, lijepi onako njegov očinski izraz, gledala s onim onako očima. Onda druga je... Vlaho Bukovac je autor, Bukovac gdje je radio, dakle, živi portret. Dakle, je pozvan u Beč da napravi portret cara. On još onako ljepši, onako patrijarhalno, lijepo s onim. I vidite jednu i tu arhitekturu, jedan sklad, ja sam nekako osjetio jedan sklad te monarhije i ljepota i vrijednosti i sve nekako. I onda nakon toga, dakle, dođete u iduću prostoriju i vidite te neke poznate secesioniste koji nekako stoje ovako razvaljeni i tamo piše da je bunt protiv tradicije, protiv ustaljene dinevika polemično. I onda uđete u sljedeću prostoriju i dočekao vas nekakvi polupornografski uraci u kombinaciji sa nekakvim demonološkim prikazima demona. I sad, kad dakle sve skupa zaokružimo, dakle imamo jednu ljepotu, jedan sklad, onda imamo kao onaj film Butovnik bez razloga, dakle neki ljudi koji se bune protiv tradicije jer ih silno isputava, silno žele slobodu. I dobro, i što nudite umjesto te tradicije, pornografiju i demonologiju? Dobro, dakle, jasno ti je zašto je propala monarhija. Secesijom problema. Tako da mislim da je to dobro. Preporučuješ li izložbu? Preporučujem, zato što to je današnje pitanje. Dakle, ljudi napadaju tradiciju i konzervativne vrijednosti. Što nudite za uzrat? Dakle, evo, prošetajte se tom izložbom. Rado vidimo da osim estetske, da je i politički, jel, nadahnuća za interpretacije. Zanimljivo, ajde, ovaj ženski segment. Imamo čitavu jednu prostoriju posvećenu slikaricama. Dominira Slava Raška, rekao bih, vidi se iz aviona koja je najbolja. Meni nastara Rojcko. Imamo i zanimljivo tu koncentraciju slikara koji slikaju svoje supruge najčešće. A onda opet i žena kao erotski objekt, demonske žene, čini se da u tom razdoblju upravo lik žene, da je kroz neku mnogostrukost nadahnjiva umjetnika. Tako je, mislim da je izložba iz nekoliko razloga jako važna, s nekima se baš i ne bih složila. Dakle, taj patrijarhalni otac i dakle rušenje autoriteta, to bi mogli reći da je nešto što je donijela moderna i pogotovo emancipaciju žena. Dakle, žene više nisu samo objekti ili ono besplatni ženski rad, modeli besplatni svojim supruzima, već su doista počele slikati, odlaziti na akademije. Dakle, jedan apsolutno taj kraj stoljeća i početak stoljeća pokazuje da se žene mogu obrazovati pa i u umjetnosti i mislim da je to ide i na čast i hrvatskim slikaricama. I vrijedi vidjeti. Vrijedi vidjeti one tamo gdje jesu modeli. Oni su drugačiji modeli. Ono što je moderna i simbolizam, tu možemo govoriti o tim i slutnjama, čak i pred slutnjama nekog možda i rata. Ovdje su teme smrti. Meni je izuzetno zanimljiva slika Naste Rojc gdje se vidi ona oluja i one ptice i vrlo mala figura u tom jednom velikom prostoru jednog novog vremena koje dolazi. Boris, kako se tebe dojmila izložba? Pa izložba je dobra. Meni je više onako didaktička, više za školu.
naročito kroz tu priču. Drugo je što me na neki način zainteresiralo je ta usporedba Beča, Zagreba, a onda zapravo pomalo nategnuta usporedba Bukovca i Klimta. Tu baš nisam vidio prevelikog utjecaja. Ono što je također zanimljivo je Meštrović. Znači Meštrović i utjecaj opet Klimt, Meštrović i tako dalje. Mislim da je tu čak više dodirnih točaka nego sa samim Bukovcem. Dobra je izložba. Mislim da bi trebalo ići pogledati i preporučujem svima, naročito onima koji su zainteresirani za povijest umjetnosti, naročito ljudima mlađe dobi da se zapravo upoznaju sa Zagrebom, sa arhitekturom Zagreba. To mi je čak i možda najzanimljiviji dio zapravo poveznica arhitektonskih Zagreba i Beča. I tu za, oprosti, tu onog i življenja. I življenja. Ona priča življenja, Cavana Corso. Dakle, jednog samo, novog... Samo da kažem jednu stvar, Luki, ne može ženski akt ili bilo koji akt biti proglašen pornografijom. Ne govori o to. Ne slažem se. Ne, za mene su jer, neki tamo su eksponati, za mene su pornografija. Ja nisam dobro, mislim, htio bi reći da to nikako ne bi trebalo. Ja bih samo još, kad si ti već preporuke svima, ja bih hrvatskim monarhistima preporučio da vide ta dva velika portreta Franje Josipa. A lijepi su i onaj Čekić koji mi je lijepi su portreti. Vidim da ćemo morati o temi erotike i pornografije jedan dan razgovarati kao i o autoritetu. Pogledajte izložbu, puno manje Klimta nego što očekujete, ali zato je tu puno drugih stvari koje plakat ne spominje. Gledali ste još jedan peti dan, pozdrav.